Europski parlament jedina je institucija unutar Europske unije unutar koje možeš direktno glasati i tako sudjelovati na izborima. Na taj način možeš izraziti svoj glas i doprinijeti demokratskom procesu donošenja odluka. Zastupnici Europskog parlamenta imaju ovlasti sudjelovati u donošenju zakona Europske unije. Biranjem zastupnika koji zastupaju vaše vrijednosti i stavove možete utjecati na oblikovanje zakona i politika, te na taj način utjecati na živote svih građana Europske unije. Glasanje omogućuje građanima da biraju zastupnike koji će ih predstavljati u Europskom parlamentu. Uloga zastupnika je zagovaranje interesa građana svojih država članica i rješavanje pitanja koja su bitna za građane. Veća izlaznost na izbore znači veću legitimnost odabranih predstavnika, ali i svih odluka donesenih na razini Europske unije. Naravno da izlaznost od 5% ne može predstavljati interese zemlje ni približno kvalitetno kao što to radi izlaznost od 95%. Upravo zato svaki naš glas doprinosi jačanju integriteta demokratskog sustava Europske unije. Sudjelovanjem na izborima za Europski parlament omogućeno ti je da izraziš svoje mišljenje o radu institucija unutar Europske unije. Na taj način posredno omogućena je kontrola rada tih istih institucija. Mladi bi trebali glasati jer na taj način izražavaju svoje stavove te doprinose demokratskom procesu, utječu na političke procese i društvene promjene, dok se istovremeno obrazuju o političkim pitanjima te izvršavaju svoju građansku odgovornost. Vote 2024. Iskoristi svoj glas.